Cjelokupan projekt zamišljen je u 5 skupina, a svaka skupina ima 2 voditelja. Tako postoji plesna, pekarska, kreativna, dramska i zbor. U svaku skupinu mogu se uključiti svi studenti Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti u Slavonskom Brodu prema njihovim interesima. Dramska skupina okuplja studente koji se pronalaze u glumi, a koji će svojim nastupom okruniti završetak ovoga projekta izvođenjem predstave u glazbenoj školi u Slavonskom Brodu. Predstava će se izvoditi 15. prosinca 2017. godine i to u 2 terminima, u 17.30 i u 20 sati. Osim studenata nastupat će i Gabriela Babić vokal i folklorni ansambl Broda. Plesna skupina i zbor upotpunit će ovu našu predstavu tako što će pjevati poznate božićne pjesme i plesati plesove koje su studenti i sami osmislili. Osim sudjelovanja na predstavi, ove skupine obilazit će i gradske vrtiće, osnovnu školu Milan Amruš i odjel za pedijatriju u općoj bolnici dr. Josip Benčević. Svojom božićnom priredbom uljepšat će nadolazeće blagdane najmlađima. U petak 8. prosinca započinjemo s obilaskom vrtića Maslačak, 11. prosinca na redu je vrtić Kosjenka i odjel za pedijatriju, te 12. prosinca osnovna škola Milan Amruš u 2 terminima. Kreativna skupina izrađuje božićne ukrase. Do sad smo izradili adventske vijence, vijence za vrata, snježne tegle, kuglice za bor i šibe za Svetoga Nikolu. Božićni ukrasi dijele se u zamjenu za dobrovoljni prilog na gradskoj tržnici i na Korzu.